U Porečkoj dvorani Žatika svečano je otvoren Međunarodni sajam prehrane, pića i opreme za turizam Promo Hotel, na kojem se predstavlja više od 150 izlagača i 500 svjetskih brendova. Ovo je 39. izdanje sajma na kojem eminentni izlagači iz Hrvatske i susjednih zemalja predstavljaju novitete i trendove iz svoje branše. Kako se moglo čuti na otvorenju, sajam se razvija u znaku izvrsnosti kao i istarski turizam, a svake godine sve širi s više izlagača i proizvoda koji se nude na sve zahtjevnijem i specifičnijem turističkom tržištu. Od sajmenog dijela imamo jako bogat horeka asortiman kojeg donose naši izlagači koji nam dolaze iz raznih zemalja. Imamo izlagače iz Hrvatske, Slovenije, Italije i Njemačke i zaista su se potrudili donesti u Poreč najnovije tehnologije iz horeka asortimana. Svaki oni u svom asortimanu donose nove tehnologije kako bi svim posjetiteljima i svim dionicima u turističkom sektoru omogućili efikasnije i kvalitetnije poslovanje. Na sajmu je sve više hrvatskih izlagača i proizvođača opreme, a jedan od njih je i pulska tvrtka Euroratan, koja već 13 godina na njemu izlaže. Ove godine predstavljaju vrtni namještaj za hotele, vile i restorane, te namještaj za interijer. Imamo po prvi puta profesionalne suncobrane za opremanje hotela, isto tako i restorana i vila. Nadam se da će to klijenti prepoznati, do sad su svi naši sajmovi bili isplativi i do sad su svi naši sajmovi u kojima smo mi, hoću reći, nastupali kao Euroratan, dali ploda ili dali rezultata, tako da se nadam da će to biti i ove godine, zato se u biti vraćam. Dugogodišnji pokrovitelj i prijatelj sajma je Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Pula, koja ove godine na sajam organizirala posjet delegacije Privredne komore Srbije. O sajmu i njegovom izlagačkom programu predsjednik Županijske komore Pula među ostalim je istaknuo. Govori nam da ovaj specijalizirani događaj koji je kroz vrijeme kontinuirano podizao svoju kvalitetu, promicao nove ideje i trendove, danas čvrsto stoji na svojim nogama i s punim pravom privlači našu pažnju i zavrijeđuje naše pohvale. U ime domaćina okupljene je pozdravio porečki gradonačelnik Loris Peršurić. Meni je draga svaka manifestacija i svaki sajam u našem gradu, ali činjenica da je ovaj sajam na neki način poseban jer je nekako utko put svima ostalima da pokaže što grad Poreč može, što se može organizirati u Poreču po pitanju infrastrukture, po pitanju ljudi prije svega i nakon promo hotela, onog prvog promo hotela ili onih početaka, danas se možemo pohvaliti sa jako puno manifestacija, jako puno sajmova u Poreču. Sajam je otvorio istarski župan Boris Miletić koji je tom prilikom naznačio. Težimo ka održivosti, apsolutno da. U turizmu je definitivno ključ uspjeha čovjek, ali itekako pomaže i nova tehnologija. Zato mi je drago da ovdje danas imamo 150 izlagača koji nude neke nove stvari kako bi upravo taj turizam uspostavili u održivosti. Osim izlagačkog dijela, bogat je i konferencijski program sa širokim spektrom tema koji predviđa više od 20 stručnih predavanja, prezentacija i panela rasprava. Sajam ostaje otvoren do subote, a može ga se posjetiti sutra i u petak od 10 do 19, te u subotu od 10 do 17 sati. Ulaz je slobodan.